napisa vezano za nepodnošenje imovinskih kartica i to za prestanak obnašanja dužnosti. U postupku je utvrđeno da obveznik nije do 11. prosinca 2023. godine podnio imovinsku karticu povodom prestanka obnašanja dužnosti, a zakon jasno propisuje da su dužnosnici dužni nakon prestanka obnašanja dužnosti u roku od 30 dana podnijeti imovinsku karticu. I 25.4.2024. ove godine mi smo donijeli obavijest o pokretanju postupka. Na tu obavijest obveznik se očitovao, bitno navodeći kako mu je dužnost prestala dana 11. studenog 2023. da je zbog posljedica prometne nesreće završio, odnosno hospitaliziran u KBC u Osijek do 24. studenog 2023. kad je pušten na kućnu njegu. Navodi kako je zadobio teške ozljede, što je uključivalo i teške ozljede glave, u kojima je već dostavio dokumentaciju u povjerenstvu, što je točno doista bio i dostavio. Ističe kako zbog težine ozljeda nije bio u mogućnosti izvršiti svoju obvezu, budući da nije mogao prikupiti svu potrebnu dokumentaciju, kao što su podaci o plaći koju je počeo primati po novom rješenju od kadrovske komisije. Isto tako ističe kako je kontaktirao povjerenstvo 27. prosinca 2023. vezano za navedeno. Isto navodi da je u tijeku liječenja poštivao propisanu terapiju za ozljede glave, što je uključivalo i lijek koji zbog svog djelovanja predstavlja zapreku za normalno funkcioniranje, što je svakako bilo potrebno za ispunjavanje imovinske kartice. Slijedom navedenog ističe da je razlog kašnjenja od 13 dana u podnošenju imovinske kartice nije bila samo njegova fizička nesposobnost zbog činjenice bivanja u bolnici, već na mogućnost normalnog zdravog funkcioniranja uslijed posljedica nakon prometne nezgode i propisanih terapija, što potvrđuje dostavljena dokumentacija koju je on dostavio u svoje očitovanje na odluku o pokretanju, a isto tako bilo ta dokumentacija prileži u spisu. Kako sam i predlagala kod donošenja prethodnog akta, to je obavijesti su ispunjene, nisu ispunjene pretpostavke za pokretanje postupka, ja sam smatrala da se ova činjenica i njegovo zakašnjavanje od 13 dana ne može tretirati kao povreda, zato što se radi o jednoj bismajer situaciji gdje se dužnosnik našao situaciji da nije mogao u roku podnijeti imovinsku karticu i da je zaista životno da netko tko je do nedavno bio u bolnici i radi se o terapiji i teškim ozljedama glave, da ne možemo govoriti da je to napravio zato što je neodgovoran ili nije svjestan svojih obveza. To su mi definitivno bile i ostale olakotne okolnosti u ovome predmetu. Isto tako, činjenica koja je otegotna je da smo mi u odnosu na navedenog obveznika utvrđivali već povrede i to povredu članka 7c vezano za dodjelu službenog stana, odnosno stana za službene potrebe, i da je on u odnosu na to i dobio sankciju tada u iznosu od 7000 kuna. S obzirom na sve navedeno, predlažem da donesem da u odnosu na dužnosnika nema potrebe za to osjećanje sukoba interesa. Kolega Lukač. U dijelu izlaganja i dokaza koji su prikupljeni u postupku, s obzirom na zaključak, odnosno izreku odluke kojom bi se utvrdilo da nema povrede zakona o sprečavanju sukoba interesa, nisam suglasan. Naime, naš zakon je u nekim dijelovima i sam po sebi formalan i kao takvi imamo povrede nekih formalnih pretpostavki zakona o sprečavanju sukoba interesa, koji upravo jedna od takvih je i podnošenje, odnosno nepodnošenje imovinskih kartica. Naime, zakon u ovom slučaju je predviđao rok od 30 dana za potrebu, odnosno zakonski rok, za podnošenje imovinske kartice povodom prestanka obnašanja dužnosti, te svako prekoračenje tog roka smatra se i povredom samog zakona. U ovom slučaju isto tako mogu napomenuti da naš zakon za koji smo nadležni ne predviđa i višu silu kao okolnost zbog kojeg bi se moglo utvrditi da nije povrijeđen zakon, pogotovo u smislu formalnih pretpostavki
podnošenje, odnosno nepodnošenje imovinske kartice, nego se ta eventualna okolnost kao pravni institut može koristiti u slučaju odmjeravanja sankcije, odnosno utvrđenja olakotnih ili otegotnih okolnosti. U ovom slučaju doista je nastupila određena viša sila, ta nesreća zbog kojeg je obveznik bio u zdravstvenoj ustanovi kroz određeno vrijeme i to ga je djelomično ispriječilo za podnošenje imovinske kartice u zakonskom roku. Stoga u ovoj situaciji ne postoji zakonska mogućnost da izreknemo da ne postoji povreda Zakona o sprečavanju sukoba interesa kad ona doista kao formalna pretpostavka i postoji i utvrđenje. Stoga u ovakvim situacijama upravo povjerenstvo, a s obzirom na zakonske mogućnosti, ima mogućnost da utvrdi povredu odredbi Zakona o sprečavanju sukoba interesa i s obzirom na okolnosti otegotne i olakotne, izreče sankciju u obliku opomene ili novčane sankcije koju nudi zakon.